zato što ste se odazvali na naš poziv na konferenciju za tisak. Tema vam je iz poziva također poznata. Želimo se javno osvrnuti na poziv federalne vlade koja je svojom odlukom, odnosno zaključkom, formirala skupinu od nekoliko ministara koja bi trebala, kako oni kažu, razgovarati, odnosno dogovarati rješenje problema koji se odnosi na uskraćivanje isplate invalidnina korisnicima u našoj županiji. Pa dopustite nekoliko riječi, dakle, o samom tom činu. Taj poziv je upućen načelnicima općine, županijskom ministru Mladenu Begiću, koji je ovdje danas s nama, i meni kao predsjedniku vlade. Tema bi trebala biti razgovor, kako oni kažu, o problemu kojeg su oni sami stvorili. Vama je poznato da je obustavljena isplata invalidnina u početku i obiteljima poginulih, a onda samo korisnicima invalidnine u našoj županiji, ali ni vama, niti bilo kome nije poznato na temelju kojega akta, na temelju koje uredbe, na temelju čega je to napravljeno. I sad bismo mi trebali razgovarati kao da je taj problem nastao, što tog razgovora i suradnje nije bilo s nama. Prvo, to nema nikakve veze sa našim razgovorom ili dogovorom, ali smo itekako zainteresirani za ono što se događa u našoj županiji, a događa se kao posljedica političke samovolje, kao posljedica političkog terora koji provodi ta federalna vlada nad dijelom stanovništva naše županije, koja izravno ugrožava i ljudska prava i egzistenciju ljudi. Možda se čini preteška riječ teror, ali ako kažnjavate jednu skupinu ljudi zbog sumnje da među njima ima neki koji su na sumnjiv način došli do svojih prava, a vi kažnjavate cijelu skupinu, onda je to po definiciji politički teror. Da je samo jedan pravednik među njima, on ne smije biti kažen zbog pretpostavke da su svi ostali sumnjivi. Ono što smo čuli ovih dana od ministra Helaza, posebna je priča, takvog cinizma i takvog sarkazma dugo nismo čuli od javnih osoba. Naime, kako bi pojačao taj dojam svoje pravednosti, dojam opravdanosti takvih postupaka, on uspoređuje broj invalida u općinama u našoj županiji sa brojem invalida u Srebrenici. Dakle, to je jedna vulgarna uvreda svim žrtvama Srebrenici. Svi dobro znamo, a to je i potvrđeno na međunarodnim pravosudnim institucijama, da je u Srebrenici počinjen masakr nad ljudima, da je kvalificirani kao genocid. Posljedica takvog čina nisu invalidi, nego mrtvi ljudi. I on manipulira sa Srebrenicom kao da bi te majke tih pobijenih srebreničkih žrtava kao da su zadovoljnije što imaju šehide, a ne invalidi. To je jedna vrlo ružna i vulgarna paralela koja ima za cilj obmanuti javnost, koja ima za cilj stvoriti socijalno nezadovoljstvo i nemir u našoj županiji, kako bi oni njegovi politički partneri koji su ilegalno došli na vlast otvorili sebi prostor u našoj županiji za političko djelovanje u ovoj predizbornoj godini. O samom postupku revizije, manje više ste svi upoznati,
O akterima koji su zakonom predviđeni u tom postupku, govorit će ministar Bedić, kako biste istekli jednu konkretnu plastičnu sliku o tome što bi trebalo raditi u postupku revizije, odnosno što je već napravljeno na zakonit način u našim općinama objavu u županiji Zapadno-Hercegovačkoj u tom smislu, ali je zaustavljeno tim i takvim nezakonitim postupcima koje provodi federalna vlada. Pozdravljam svog gospodu iz medija, ja ću nešto reći o provedbi zakona o kontroli zakonitosti, dosadašnjoj provedenoj reviziji i akterima koji provode reviziju. Znači, zakonodavac je predvidio da u reviziji, provedbe revizije sudjeluju braniteljske udruge, predsjednik federacije, federalni ministar za pitanje branitelja i županijski ministar u jednom dijelu provedbe revizije. Sada trenutačno aktera, predsjednika federacije, braniteljske udruge nikad nisu djelovale ni županijski ministri, sada jednostavno u procesu provedbe revizije sudjeluje samo federalni ministar, federalno ministarstvo ili federalna vlada, s tim da bi federalno ministarstvo u ovom slučaju, kako je zakonodavac predvidio, trebali biti strana u postupku, jer su oni iste te ljude uveli pravo. 2011. godine u Širokom Brijegu i u Ljubuškom imali smo presedan. U Širokom Brijegu izvlašteno iz prava je bilo 64 korisnika prava, u Ljubuškom 24 korisnika prava. I odmah da kaže da Vrhovni sud sve te vratio pravo, međutim, oni ga danas po samovolji federalnog ministra ne konzumiraju. Po presudi Vrhovnog suda oni su prazni. Tada se izvršila u Širokom Brijegu i Ljubuškom revizija na reviziju. Znači, tijelo koje je uspostavljeno u suradnji županijskih ministara, braniteljskih udruga, predsjednika federacije, ministra branitelja federalne razine, je tim za koordinaciju. On je glavni akter u provedbi revizije. I vrlo dobro znate da je taj tim predsjednik federacije raspustio zbog kršenja zakona, kršenja ustava na federalnoj razini i da je Ustavni sud se očito presudio kao je u pitanju raspuštanja tima koordinaciju, bez obzira na to, revizija se i dalje nastavlja. Imamo pet presuda Ustavnog suda kad su u pitanju provedba zakona o kontroli zakonitosti. Nijedna presuda Ustavnog suda kroz dva doma parlamenta nije implementirana. Bilo je pokušaj za tri presude Ustavnog suda da se implementira, međutim sa iz zastupničkog doma vraćamo je ponovo na vladu jer nisu valjane izmjene i dopune. Po Ustavu, članak 3, stavak 2, alineja E, branitelji spadaju pod socijalnu politiku i radi se o podijeljenoj nadležnosti između županija i federacije. Naša županijska skupština je izmijenila i dopunila zakon sukladno ustavnoj presudi. Međutim, federalni ministar i federalna vlada nije prihvatila te izmjene i dopune koje su proslijeđene, a ja koliko znam da je to učinila i Neretvanska županija i Posavska županija. Te činjenice o podijeljenoj nadležnosti uopće nisu uvažene. Danas u županiji imamo ovu situaciju da su u tri općine u našoj županiji Široki Brijeg, Posušje i Grude izuzete pečati gdje su jer ljudi ne mogu jednostavno ishoditi uvjerenja da bi ostvarili svoje pravo na povoljno umirovljenje po najnovijem zakonu, gdje ne mogu ostvariti temeljna ljudska prava onaj koji ima student na bilo kakvu potvrdu uvjerenje o pripadnosti da bi konzumirao pravo, to ne može to ishoditi jer nema pečata u ove tri općine. Radi se znači o grupama za vojne evidencije gdje je federalni ministar sam sebi, svojim institucijama, mislim da to su institucije federalnog ministarstva za pitanje branitelja. Dalje imamo ovu nezakonitu obustavu osobnih invalidnina. Bez ikakvog akta odluke federalne vlade, znači na usmenu zapovijed nečiju obustavljene su invalidnine. Što je presedano cijelo ovu priču kolektivno kažnjavanje jedne braniteljske populacije i jedne regije.
preko 50 akata sam napisao predsjedniku federacije, federalnom ministru za pitanje branitelja i premijeru Nikšiću. Potpisao, ovjerio, protokolirao i upozorio ih da ne čine ovo, da ne krše zakon, da ne krše ustav i da reviziju vrate u zakonske okvire. Ja sve te akte, evo, dao sam dokumentarnu viziju, koga god interesiraju ti akti, može ih vidjeti, ni na jednu pismenu odaslanu prema ovim akterima nisam dobio odgovor. Jedini odgovor koga sam dobio na 5 pismena koje sam uputio predsjednici Ustavnog suda, korektno i u roku od 3 dana mi je odgovorila na sva moja postavljena pitanja. Izgubila se svaka komunikacija ovim činom i postupanjem federalnog ministra. Malo faraonskog ponašanja, monaha, imperatora, evo ja sam rekao pa me ništa ima objaviti, kao vojskog ponašanja. Mislim da nikad poslije rata nisu bila udaljenija dva naroda, niti braniteljske populacije. Stava sam mišljenja da treba otkloniti sve ove nedostatke, implementirati ustavne presude, uspostaviti tijelu koordinaciju, vratiti sve ustavne zakonske okvire i tek iza toga možemo razgovarati i uključujući sve aktere, posebno braniteljske udruge i armijske i HVO, da sudjeluju u procesu i postupu revizije. Hvala. Imam kakvi pitanja? Ima. Stanislava Mlađ, federalni radnik. Kada bi trebao biti taj sastanak, hoćete li zapisati koji će biti vaš sljedeći? Sastanak te vrste ne može biti. Ja niti po jednom pozitivnom zakonskom ili ustavnom propisu ne mogu formirati nikakvu skupinu koja bi pregovarala s jednom takvom neformalnom skupinom o pitanjima o kojima danas govorim, pitanjima prava korisnika invalidnine. Dakle, čuli ste od ministra, to je jasno propisano zakonom, jasno je ko su akteri u cijelom tom postupniku i federalna vlada umjesto da umanjuje javnost, treba se obraćati tim akterima kojima je to zakonska obveza rada i s njima surađivati i rješavati taj problem. Dalje, Horac, čekate sada potrebno što je sad? Vidite, ako netko donosi takve poteze u kavani, potpuno skriveno od javnosti, bez ikakva formalnog akta, onda se ne može niti predvidjeti dalje nego postupak. Znači, kao što sam rekao, riječ je o ljudima koji nemaju uopće osjećaj za poštivanje zakona. A to je potpuno jasno, jer je ta skupina ljudi protuzakonito i protivustavno došla na vas. I sad zamislite, ako ste vi u temelju stupili na scenu kršeći zakon, šta vas obvezuje da dalje na svojim postupcima držite se za njima? Ništa. Njihov je zakon OHR. Ali zanimljivo, oni se ne obraćaju OHR-u da bi riješili ovaj pitanje. Mi smo se obratili OHR-u, tražili smo sastanak na ovu temu. Jer je ovo izvor mandata ove vlasti. Nisu nam odgovorili. A inače, kad ih god pozovemo na neki ručak, ne podmanožemo da dođe. Što mislite, dokle će izdržati ovi ljudi kojima su obustavljene invalidnine? Očekujete li možda ovdje unutar županije neki pritisak na vladu i vlasti? Pa ja sam rekao da to nije ništa drugo nego pokušaj stvaranja takve jedne socijalne napetosti, a njihove javni nastupi, njihovo pozivanje ljudi koji uopće nisu relevantni u tom procesu da razgovaraju oko toga, pokušaje da se taj gnjev, nezadovoljstvo opravdanog korisnika usmjeri na drugu adresu. Ali to vrijeđa inteligenciju tih ljudi. Naši ljudi vrlo dobro znaju kojim je kriv i koji je odgovoran za ovo stanje.